Pozdrav dragi moji, u ovom videu pokazat ću vam SenseCap T1000-E, mali i vrlo praktičan uređaj za praćenje lokacije i kretanje koji proizvodi Seeed Studio. To je potpuno drugačiji uređaj od ostalih na tržištu. Jedna njegova velika prednost je to što za korištenje ne treba SIM karticu, niti moramo plaćati mjesečnu pretplatu. To ga čini zanimljivim i različitim od drugih, a služi nam za praćenje na različitim lokacijama. Uređaj zapravo koristi satelitsku navigaciju za određivanje svoje pozicije, što omogućuje vrlo precizno određivanje lokacije, a potom za podatke šalje putem meštastik mreže. Kao što vidite, ima vrlo zanimljivu konekciju za punjenje, kojeg ćemo sad napuniti i pustiti u pogon. A inače je veličine osobne iskaznice. Vrlo je mali i možemo ga staviti, spremiti, sakriti bilo gdje. Da bi uređaj pokrenuli, moramo skinuti meštastik aplikaciju koju ćemo naći na trgovini Play. Za one koji imaju Android, a za one koji imaju iPhone, istu aplikaciju naći u App Store-u. Kada se povežemo, aplikacija nam daje dosta mogućnosti, pa da krenemo redom. Kada kliknemo dolje lijevo prvu ikonu, na to ćemo vidjeti da možemo slati poruke. Na drugoj ikoni s lijeve strane možemo vidjeti dodatne informacije o uređaju. Trenutno da je baterija na 40%, nadmorska visina je 226 metara, uređaj je povezan sa 9 satelita, vidimo jačinu signala izraženog u decibelima i vidimo opterećenost mreže. Na sljedećoj ikoni vidimo našu poziciju na karti i vidimo aktivne uređaje u blizini nas. Sljedeća ikona je Settings. Tu je konfiguracija uređaja. Na primjer, možemo promijeniti ime uređaju. User naš. I na posljednjoj ikoni možemo pratiti aktivnosti uređaja i vidjeti zabilježene događaje i promjene. Evo gdje je naša pozicija na meštastik programu, ali sad pogledajmo gdje je i na Google. Evo gotovo identična pozicija. Sad ćemo se kretati i gledati kako se mičemo na karti. Mi smo ga naštimali da svaki 15 minuta šalje signal. Međutim, ako ga protresemo, on će odmah poslati signal gdje se to desilo. Eto tako. Tako da imamo evo situaciju sad i uživo kretanja i gledamo kako se zapravo sve oslikava na karti. SenseCap T1000-E najčešće se praći za praćenje automobila, međutim može naći primjenu i u pčelarstvu. Evo ja upravo stavljam pod poklopac košnice. Toliko za ovaj puta. Srdačan pozdrav!